Hrvatski laburisti svoje protivljenje predloženom zakonu o porezu na nekretnine doslovce su prenijeli na ulice. U Čakovcu su na nekoliko prometnih križanja organizirali akciju po trubi protiv poreza na nekretnine. Hrvatski laburisti smatraju da je najavljeni porez na nekretnine novi udar na građane koji žive od svog rada. Po trubi protiv poreza na nekretnine samo je jedna u nizu akcija kojom žele laburisti upozoriti na nepošteni i nepravedni porez. Kako je gospodin Linić najavio, ko ima viška nekretnina, nekih se riješi, znači građani koji su godinama se odricali da kupe stan ili kuću, sad će na tu istu nekretninu morati plaćati porez, a zna se da građani Republike Hrvatske u više od 90% slučajeva imaju svoju nekretninu. Laburisti smatraju nepoštenim i nepravednim da se oporezuju oni koji su godinama štedjeli i ulagali u svoju kuću ili stan. Nažalost, financijska moć građana u Hrvatskoj ne odgovara vrijednosti imovine i najvećim dijelom je ispod nje. Mi ćemo biti kažnjeni za ono što imamo, a oni koji imaju vrijednosti u novcima, nekretninama, umjetninama ili zlatu, ti će i dalje ostati bez ikakvog oporezivanja. Bulat je dodao kako će takav porez dovesti do novog vala ovrhi, a država će da naplati svoje potraživanja te iste nekretnine na dražbama prodavati u bescjenje. A i postavljamo pitanje vladi što je sljedeće? Porez na bicikle, porez na grobna mjesta, porez na djecu? Ja stvarno više ne znam. Osim u Čakovcu, akcija se danas provodila i u drugim gradovima u 3. izbornoj jedinici, a sutra će se provoditi u Varaždinu na rotoru u Gospodarskoj ulici od 15 do 16 sati u blizini trgovačkih centara.